Tako je lijepa i ohrabrujuća, kao da je pisana i izrečena za ovu prigodu, za ovu mladu misu ovdje u Novom Travniku u Lašvanskoj dolini. Mlada misa, uopće misa, Euharistija. Neki će se prisjetiti ne tako davno, na blagdan Svetoga Josipa, slavio sam zadnju svetu misu s narodom nakon proglašenja pandemije ovdje u susjednim Rankovićima. I onda navečer na Kupresu večernju misu na kojoj sam, ne znam ni kako, ljudima rekao da više neće biti svete mise. Skoro svi su plakali. A ne plače se lako. Vjerojatno nikada neće biti izrečena bol s kojom smo mi svećenici slavili svete mise napose obrede Velikoga tjedna u našim praznim crkvama. Znam da su i mnogi svećenici plakali, a ne plače se lako. Bili su to tjedni i mjeseci u kojima smo riječima proroka Izaije bili otrgnuti od izvora. O kako nam je samo nedostajala sveta misa. Ili možda nije. Ako se samo za trenutak zaustavimo kod svakog od današnjih čitanja, otkrićemo što je to misa, a možda i što to misa nije. O svi vi koji ste žedni, dođite na vodu, dođite k meni i duša će vam živjeti i sklopit ću vječni savez s vama. Da, sveta misa je ispunjenje Isusovog obećanja da nas nikada neće ostaviti i da će zauvijek biti s nama. O svi vi koji ste žedni, dođite na vodu. A tako smo često, ako ne i najčešće, i žedni i gladni. Imamo sve, a kao da nemamo ništa. Nedostaje nam smisao, nedostaje nam radost, nedostaje nam mir duše. Duša nam ne živi. Jednostavno nismo sretni. Nismo sretni jer svoju žeđ nastojimo ugasiti na krivim izvorima. Radost tražimo na pogrešnim mjestima. Neka nigdje ne idu. Dajte im vi jesti. Dajte im vi piti. Prigovaramo zašto ne dolaze u crkvu, a ne pitamo se zašto nam i žedni i gladni odlaze iz crkve. Što je s našim izvorima? Jesu li možda zamučeni? Pitati nam se danas, slaveći ovu mladu misu kad smo svi radosni i ushićeni, što bi trebalo učiniti u našim zajednicama slaveći svetu misu, da oni koji dolaze otkriju i znaju da je ovdje izvor, da je jedino ovdje izvor bistri i nezamučeni, da je samo u Isusu smisao i sreća i da nitko ne može ugasiti žeđ i dati smisao svakom našem besmislu, a toliko ga je. Što je uzrok tolikim razorenim obiteljima? Što je uzrok tolikim nesretnim djetinstvima? Što je uzrok tolikim osamljenim i neispunjenim staračkim godinama? Evo, to je misa. To je Euharistija. Vratiti se izvoru. Vratiti se Isusu. S
svakodnevno se napajati vodom njegove ljubavi, koja će davati i smisao i radost svakom našem danu. Ljubio ih je do kraja, molimo u 4. kanonu. Ljubio nas je do kraja. Ne možemo prešutjeti danas pitanje kakav je naš odnos prema svetoj misi. Vjerujemo li mi da je Isus stvarno prisutan na našim svetim misama? Vjerujemo li da je Isus sada i ovdje s nama? Vjerujemo li da je s nama jedino zato što nas beskrajno voli? Ljubav je jedini razlog. Ako je naš odgovor potvrdan, ako vjerujemo, zašto živimo kao da Isusa nema? Zašto nam sve mise nisu kao ova današnja? Danas smo se okupili oko ovog mladog i dragog nam pratra, ali Isus je u središtu. I ovo je susret s onim tko nas beskrajno voli. Želja mi je i molitva danas da se Isusova prisutnost nakon ove svete mise očituje na našim licima, da naši životi budu svjedočanstvo Evanđelja. U noći posljednje večere, u trenucima rastanka, Isus ne ustanovljuje samo svetu misu, Euharistiju, nego ustanovljuje i sakrament svećeničkog reda. Na koncu te večere, te prve svete mise, kako je mnogi nazivaju, Isus pokazuje kakav bi trebao biti svećenik, što bi trebalo biti svećeničko poslanje. I mjerila vrijede za sva vremena, ništa se promijenilo nije. Svećenik bi trebao biti onaj tko će se cijeli svoj život sagibati do nogu drugih. Svećenik bi trebao biti onaj tko će uvijek biti spreman biti malen. Onaj tko će se svakodnevno suočavati s pitanjem vlastitog služenja. Život mene svećenika bit će ispunjen samo onda i samo onoliko koliko u sagibanju do nogi drugih budem prepoznavao Isusa koji me treba u potrebama, koji me treba u patnjama drugih. Drugog puta nema. Ovo je Isusovo poslanje. Naš Bog za kojim smo pošli ovdje na zemlji ima samo jedno lice. I to je lice čovjeka, i to svakog čovjeka. Kad vidje silan svijet, sažali mu se nad njima. Mi bi trebali biti oni koji u očima i pogledu drugih mogu otkriti i strah i neizvjesnost. Mi svećenici bi trebali biti oni koji na licima drugih znaju vidjeti i tjeskobu i tugu. Mi bi trebali biti oni koji mogu i znaju pronaći vrijeme kako bi s drugima podijelili i uspjehe i radosti. Konačno, mi svećenici bi trebali biti oni koji će prepoznavati da nam je i kada nam je svijet žedan i gladan. Prisjetit ćemo se kako je Isus pred sobom poslao po dvojicu učenika u svako selo i u svako mjesto kamo je kanio doći. O kojeg li povjerenja, kojeg li pouzdanja Bog se usuđuje pred sobom poslati čovjeka da mu pripravi put. I koga šalje? Šalje svakoga od nas bez iznimke. Kamo nas šalje? Prije svega nas šalje jedne drugima, jer Isus, stalno to ponavljamo, ponajviše želi doći i stanovati u našim srcima.
Preko nas danas Isus želi liječiti one bolesne iz Evanđelja, a toliko ih je i s kakvim se sve bolestima ne susrećemo. Mislim ovdje ponajviše na bolesti beznađa i besmisla. Preko nas danas Isus želi uskrisivati mrtve, a toliko je hodajućih mrtvaca kojima sutrašnji dan ništa ne predstavlja, jer su se pomirili s tim da ništa ne mogu promijeniti, a ti drugi smo najčešće mi, davno smo od njih digli ruke i ne računamo s njima ozbiljno. Preko nas Isus danas želi liječiti bolesne, a toliko je bolesti koje razaraju naš obiteljski sklad, i alkohol, i psovka, i odsutnost obiteljske molitve i nevjernost. Toliko je zaraza danas koje razaraju naše svakodnevne odnose, možda ponajviše laži, zavist, ogovaranja, svjesno širenje neistine o drugima kako bi im nanijeli zlo. Možemo li danas mi koji smo se ovdje okupili na ovoj mladoj misiji odlučiti da ćemo jedni prema drugima biti bolji? Možemo li odlučiti da ćemo jedni druge hrabriti, da ćemo jedni drugima svakodnevno davati nove šanse, a to znači da ćemo jedni drugima praštati, uvijek iznova praštati? Možemo li danas na ovoj svetoj misiji odlučiti da ćemo jedni o drugima misliti i govoriti samo dobro i da ćemo jedni drugima želiti i činiti samo dobro? Nemojmo danas nakon ove svete mise isti, nepromijenjeni izići kroz vrata ove crkve. Neka nas ova današnja sveta misa i svaka druga misa mijenja, neka nas mijenja na bolje. Velečasni Jadranko danas započinje svoje svećeničko služenje i poslanje. Što mu želim? Što mu želimo? Govorit ću to i u vaše ime. Želimo mu da bude radostan i sretan svećenik. Moguće je biti sretan svećenik. Volio bi da bude prepoznatljiv po iskrenim motivima, da bude prepoznatljiv po povjerenju u nevidljivo. Volio bi da bude prepoznatljiv po proročkoj hrabrosti, po radosti i po optimizmu. Volio bi da računa s tim da Isus ne zove savršene, nego one koje On hoće i one koji se unatoč svojim nesavršenostima usuđuju poći za njim. I On je jedan od njih. Volio bi da bude svećenik koji će ljubiti svoju crkvu, našu crkvu. I da se ne prestaje pitati što nam je činiti da ona svakim danom bude sve više Isusova crkva, da bude manje grešna, da bude živo svjedočanstvo Isusove ljubavi za svakog čovjeka, da bude manje sablazan i manje kamen spoticanja onima koji tragaju za smislom, konačno da bude svjetlo i sol i svjetionik svima koji se muče hodeći neosvjetljenim stazama ili im je život prepun rana i boli ili jednostavno ne znaju kamo dalje. Nemoj danas i pratre i fratre i done i dumo, kako god vas zovemo ili kako god nas zovete u ovoj zemlji, nemoj danas prestati sanjati crkvu koju će krasiti zajedništvo onih što se Isusovim imenom zovu. Izgrađuj crkvu koja će ići u korak s vremenom i biti suputnica čovjeku i čovječanstvu, ali se neće priklanjati i prilagođavati mjerilima svijeta,
uvijek će ostati Isusova crkva. Uvijek će ostati znak osporavan i znak protivljenja, baš kao i njen utemeljitelj. I to je pravi put. Konačno, izgrađuj crkvu koja se neće bojati propitkivati je li na pravome, je li na Isusovome putu i koja će biti spremna kajati se za svoje stramputice i zastranjenja koja su nagrđivala lice našeg Spasitelja. Prije nego je odabrao 12-toricu, Isus je cijelu noć proveo u molitvi. Te noći Isus je molio za sve svećenike. Te noći Isus je molio i za tebe. Znao je da poziva i bira nesavršene, ali imao je u njih povjerenja da će nastaviti na zemlji njegovo djelo spasenja. Zato, dragi moji, vi koji ste se danas okupili oko velečasnog Jadranka i dok molite pred euharistijskim Isusom danas, nemojte zaboraviti moliti za nas svećenike, čiji je poziv i poslanje da zajedno s vama i za vas lomimo kruh euharistijski. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga.